gospodin Boža Vukušić, voditelj predstavništva počasnog Blajburškog voda u Republici Hrvatskoj i pomoćnik glavnog tajnika. Rođen je 1962. godine u Šestanovcu. U vrijeme studija objavljivao je novinarske priloge, a 1983. godine prekinuo je studij i otišao u tadašnju SR Njemačku, gdje je zatražio politički azil i počeo surađivati u londonskoj Novoj Hrvatskoj. Uskoro je pristupio Hrvatskom državotvornom pokretu i inicirao osnivanje Europskog uredništva neslužbeno glasila Hrvatski tjednik, čije sjedište bilo u Australiji. Po povratku u Hrvatsku pristupio je zboru Narodne garde kao zapovjednik jedne jedinice za posebne namjene, a potom je radio u službi za zaštitu ustavnog poretka i Hrvatskoj izvještajnoj službi. Kao službenik Hrvatskog sabora od 1998. godine do 2005. godine imao je dužnost koordinatora za pripreme komemoracija za žrtve Blajburške tragedije u Austriji, a tu je dužnost nastavio obavljati od 2006. godine do 2018. godine kao glavni tajnik, odnosno glasnogovornik počasnog Blajburškog voda. U toj ulozi vodio je kupnju zemljišta, obnovu i dogradnju spomenika, izgradnju kapele u spomen na žrtve Blajburške tragedije i Hrvatskog vojnog groblja na Blajburškom polju u Austriji. Trenutačno je voditelj predstavništva počasnog Blajburškog voda u Republici Hrvatskoj. Pa evo, glavnu riječ dajem gospodinu Vukušiću. Kao što je već rečeno, austrijske vlasti su pokušale oduzeti počasnom Blajburškom vodu zemljište na Blajburškom polju i za potrebe sudskog spora. Ja sam izradio jedno izvješće na preko 30 stranica koje ima oko stotinjak priloga koji dokazuju da je to zemljište naše vlasništvo. Za ovu priliku sam ja to izvješće od 30 stranica sveo na 4-4,5 stranice, a na PowerPointu, za PowerPoint sam odabrao 20 najvažnijih dokumenata i ilustracija. Znači, počasni Blajburški vod, skraćeno PBV, utemeljen je u Klagenfurtu kao građanska inicijativa 1. studenoga 1952. godine. Od preživjelih sudionika Blajburške tragedije u svibnju 1945. Uglavnom onih koji su našli utočište u Austriji. Oni su, s obzirom da se žrtve Blajburške tragedije nisu smjele komemorirati u komunističkoj Jugoslaviji, odredili Blajburško polje kao središnje mjesto komemoracije. U svrhu dugoročnog obilježavanja Blajburške tragedije, PBV je uspio 1965. godine kupiti prvih nešto više od 2000 četvornih metara zemljišta na Blajburškom polju. Budući da se radilo o zemljištu klasificiranom kao poljoprivredno, kupac je mogla biti samo austrijska pravna ili fizička osoba registrirana za poljoprivrednu djelatnost, što je u tom trenutku u vodstvu PBV-a bio samo Omer Vrabac. Inače, i član PBV-a kao građanske inicijative, odnosno zamjenik predsjednika. Ome Vrabac je 16. listopada 1969. potpisao takozvani kodicil
u kojem je kao svoje nasljednike u slučaju smrti nad vlasništvom predmetnog zemljišta naveo tadašnjeg glavnog tajnika PBV-a Nikicu Martinovića i tadašnjeg rizničara PBV-a Iliju Abramovića. Kao što je poznato, profesionalni ubojica Jugoslavenske tajne službe, UDBA, likvidirao je Nikicu Martinovića 17. veljače 1975. u Klagenfurtu, pa je prema tom kodicilu Ilija Abramović ostao jedini nasljednik Omera Vrabca u tom predmetu. Međutim, Omer Vrabac je 7. listopada 2002. fiktivno prodao, odnosno prenio vlasništvo na tim zemljištima na Iliju Abramovića. Naime, već tada je unutar PBV-a postojala inicijativa da se kupi još zemljišta, pa je iz sad razloga koje ne bih posebno objašnjavao, zaključeno da bi to bilo najbolje učiniti na ime Ilije Abramovića i onda je odlučeno da Omer Vrabac i to zemljište iz 65. prenese na Iliju Abramovića prije nego što mi idemo u daljnje. U 4 navrata u razdoblju od 2004. do 2008. godine PBV također na ime svog rizničara, pa kasnije i predsjednika Ilije Abramovića, kupio zemljište veličine 27.853 četvorna metra, što je sa zemljištem kupljenim još 65. čini 29.809 četvornih metara. U svrhu daljnje kupovine zemlje, PBV je tada otvorio bankovni račun kod Kärntner Sparkasse Klagenfurt, znači do tada PBV nije imao svog računa uopće, a tada je još uvijek kao građanska inicijativa to napravio. I za rizničara, skrbnika računa je određen Ilija Abramović. Ali je istodobno pokrenuta upravni postupak preregistriranja PBV-a kao građanske inicijative u PBV kao udrugu građana, čime bi PBV stekao pravni subjektivitet u Austriji. Planirana kupnja nove zemlje, kao što sam već rekao, također je se trebala izvršiti na ime Ilije Abramovića, budući da PBV prema tadašnjim, kako saveznim, austrijskim, tako i pokrajinskim korupcijskim zakonima o prometu poljoprivrednim zemljištem i nakon planirane preregistracije kao u udrugu građana, nije se mogao pojaviti kao kupac, nego je to i dalje mogla biti samo austrijska pravna ili fizička osoba registrirana za poljoprivredne djelatnosti, što je Ilija Abramović u međuvremenu postao. Tako je preliminarno dogovorena kupoprodaja između Ilije Abramovića i prodavatelja Ervina Bromana, vlasnika dviju parcela na Blajburškom polju, veličine 14.230 četvornih metara i dogovorene vrijednosti 110.000 eura. Tu imate nekoliko stranica iz ugovora. Vlada Republike Hrvatske je 2. rujna 2004. odobrila donaciju PBV-u u visini 125.000 eura za kupnju tog zemljišta, točno prema navodima iz tog kupoprodajnog ugovora, a u taj donacijski iznos je, pored same cijene zemlje, su bili uračunati troškovi poreza, prijenosa zemlje i javnog bilježnika, znači 111 plus još 14.125. PBV je 17. rujna 2004. službeno registriran kao udruga građana, te je za predsjednika udruge, odnosno predsjednika upravnog odbora kao izvršnog tijela PBV-a, izabran Mirko Karačić, za zamjenika predsjednika Omer Vrabac,
za glavnog tajnika ja, Bože Vukušić, i za rizničara Ilija Abramović. Znači, potpuno isti sastav koji je vodio i do tada PBV kao građansku inicijativu. Upravni odbor PBV-a kao udruge građana održao je prvu sjednicu 31. listopada 2004. na kojoj sam ja kao glavni tajnik pod točkom 2 dnevnog reda podnio izvješće i izvijestio među ostalim o donaciji Vlade Republike Hrvatske za kupnju predmetnog zemljišta na Blajburškom polju koja treba biti kupljena na ime rizničara PBV-a Ilije Abramovića, a koji će u tu svrhu kod notara potpisati novi kodicil u kojem će stajati da je to zemljište zapravo vlasništvo PBV-a. Istog dana, 31. listopada 2004. održan je i prvi sabor PBV-a kao udruge građana, na kojem je rizničar PBV-a Ilija Abramović pod točkom 3 dnevnog reda izvijestio o donaciji Vlade Republike u visini o 125.000 eura za kupnju predmetnog zemljišta na Blajburškom polju, koja će biti upisana na njegovo ime, a da će on kod notara potpisati takozvani kodicil, kao što sam rekao, u kojem će stajati da on to zemljište u stvari vlasništvo PBV-a. Ovaj zapisnik sastavio sam ja kao glavni tajnik, a potpisao ga je kao ovjerovjeritelj Ilija Abramović Rizničar. Znači, na čije ime je kupljena ta zemlja i na kojem je on sastanku objasnio da on to sve radi praktički kao povjerenik, odnosno skrbnik počasnog Blajburškog voda na tim zemljištima. Rizničar PBV-a Ilija Abramović zatvorio je 27. svibnja 2005. račun PBV-a kao građanske inicijative, te sredstva koja se u tom trenutku na njemu nalazila, oko 52.000 eura, prebacio na novo otvoreni račun PBV-a kao udruge građana. Upravni odbor PBV-a održao je novu sjednicu 16. prosinca 2005. na kojem sam ja kao glavni tajnik podnio izvješće i izvijestio da je Ilija Abramović u međuvremenu za račun PBV-a 7. svibnja 2005. potpisao takozvani kodicil u kojem je naveo da zemljište koje je on kupio nije njegovo, nego zapravo zemljište počasno Blajburška voda. E, tu je testament i kodicil koji je Ilija Abramović potpisao i ovjerio kod javnog bilježnika. Dodatno zemljište na Blajburškom polju na ime Ilija Abramovića PBV je kupio iz viška sredstava prikupljenih u hrvatskom iseljeništvu, u prvom redu u Australiji i SAD-u, za obnovu i dogradnju spomenika na Blajburškom polju. Znači, mi smo u isto vrijeme obnavili i dograđivali spomenik, imali smo donacijsku akciju i pritom smo prikupili skoro duplo više novaca nego što nam je bilo potrebno. Pa smo sa tim novcem kupili dodatnih 4000 kvadratnih metara, četvornih metara zemlje u vrijednosti oko 32.500 eura. Bez poreza, plus porez, plus troškovi notara itd. Znači, rizničar PBV-a Ilija Abramović isplatio je navedeni iznos u tri rate s računa PBV-a na račun Antona Bromana, prodavatelja. Tu su te isplate. Znači, ovdje sad u pozadini imamo sljedeće zemljište na Blajburškom polju. PBV je kupio također na ime Ilija Abramovića iz nove donacije Vlade Republike Hrvatske od 7. prosinca 2007. u visini od 115.000 eura, namijenjene uređenju i proširenju spomen središta na Blajburškom polju. Znači, ova donacija nije se odnosila samo na kupnju zemljišta, nego i za troškove
obnove i dogradnje spomen središta. I tu nam je nedavno vlada Republike, pošto ova rješenja vlade Republike iz onog vremena smo sačuvali samo u lošim kopijama, prije mjesec dana otprilike smo od vlade zatražili da nam potvrdi autentičnost tih rješenja i tu je dopis vlade i ovjerena oba dva rješenja, a ovo nam je potrebno za da naš odvjetnik može prikazati da je ta iz kojih sredstava je kupljena zemlja. Znači, temeljem osnovnog ugovora između Ilije Abramovića i Antona Bromana, ali to više nije Anton Broman, nego i njegov bratić koji se isto tako zove, 26. ožujka 2007. i dodataka ugovorom između Ilije i Abramovića i Antona Bromana i dodataka istome, kupljene su parcele ukupne veličine daljnje 7807 četvornih metara i sve ukupne vrijednosti 62.456 eura. Znači, prvu ratu, odnosno predujam u visine od 10.000 eura, rizničar PBV-a Ilija Abramović isplatio je 7. ožujka s računa PBV-a sada kao udruge građana, a dana 3. listopada 2007. održan je sabor, 7. sabor PBV-a na kojem je Ilija Abramović izabran za predsjednika PBV-a, a Zlatko Grošanić za rizničara. Novi rizničar Zlatko Grošanić od tada je raspolagao računom PBV-a i on je ostatak ovih novaca po ovome ugovoru isplatio u 4 rate na račun prodavatelja Antona Bromana. To, znači, tu su sve skenovi, fotokopije tih uplatnica. I konačno, posljednje zemljište na Blajburškom polju na ime Ilija Abramovića PBV kupio posredstvom notara Gerharda Zumbata iz Blajburga od austrijskih željeznica Österreichische Bundesbahna temeljen ugovora od 5. lipnja 2008. Taj ugovor i njegovi dodaci odnosili su se na parcele ukupne veličine nešto manje od 2000 kvadratnih metara i vrijednosti nešto oko 15.500 eura, koje je ponovno Zlatko Grošanić kao rizničar PBV-a u tri rate isplatio na račun notara Gerharda Zombata. Tu su te tri uplatnice. U međuvremenu je Ilija Abramović vezano u svaku navedenu kupoprodaju zemlje PBV-a na njegovo ime javno bilježnički ovjeravao dopunu kodicila. Onog osnovog 7. svibnja 2005. u kojima je svaki put navedeno da u slučaju njegove smrti cjelokupno predmetno zemljište s pripadajućim nekretninama na Blajburškom polju pripada PBV-u. A notar Gerhard Zombat koji je te ugovore ovjeravao, na svim kodicilima je vlastoručno dodavao napomenu da je osobno svjedoka kako je Ilija Abramović spomenutim kodicilima izražavao svoju konačnu zaživotnu volju. Znači, tu je osnovni kodicil, 1, 2, 3, 4 i 5 dodataka kodicilu. Iz svih prije navedenih bankovno-financijskih transakcija, to je samo, znači, jedan, mi imamo do zadnjega eura, odnosno centa, vezano ne samo uz ove plaćanje zemljišta, nego i plaćanje i poreza i troškova notara i tako dalje, održavanja zemljišta, uvođenja struje, vode, to je sve plaćano s računa PBV-a. Znači, iz svega toga je potpuno razvidno da Ilija Abramović najprije kao rizničar PBV-a, kao građanske inicijative, a potom kao rizničar PBV-a, kao udruge građana, navedenim računima upravljao kao povjerenik skrbnik, te da je s tih računa
najprije on, kasnije njegov nasljednik na mjestu rizničara Grošanić, podmirivao troškove kupljenja zemljišta na Blajburškom polju i da je Ilija Abramović tom zemljom upravljao također kao povjerenik skrbnik u ime PBV-a. A što je u posebnoj izjavi na traženje našeg odvjetnika potvrdio sam javni bilježnik u međuvremenu umirovljenim iz Blajburga Gerhard Zombava, gdje on potvrđuje da je Ilija to kupovao u ime PBV-a i da prilikom svake kupnje i prilikom svakog potpisivanja ugovora i prilikom svakoga potpisivanja kodicila nikad on nije sam dolazio u javnobilježnički ured, nego smo uvijek s njim bili Omer Vrabac i ja, i gdje se isto iz svega toga javni bilježnik može garantirati da je to, znači, on radio kao skrbnik PBV-a. Ilija Abramović je umro 5. kolovoza 2020. ostavivši iza sebe kao nasljednicu samo suprugu Elfridu, koja je u međuvremenu proglašena ravno i pravno nesposobnom, te je mjerodavni sud u Klagenfurtu za njene skrbnike odredio njenu nečakinju Brigitu Kefer i odvjetnika Ferharda Paju iz Klagenfurta. E, oni su pokušali očigledno u zakulisnom dogovoru sa nekim strukturama u Koruškoj tu zemlju praktički oduzeti PBV-u, čak i prodati. Što se je dalje događalo kad je pokrenut taj upravno-sudski postupak, u nastavku će objasniti naš pravni zastupnik u Austriji, odvjetnik iz Klagenfurta, gospodin Andreas Koraček. Hvala.